Bok ljudi, u današnjem videu Alfica. Kad sam kupio auto, ova lijeva tabla, jedno 3/4 mi nije uopće svijetlilo. I onda kad sam zamijenio, ova desna strana mi je svijetlila slabije. Vjerojatno su slabije lampice bile unutra. I sad ću zamijeniti sa jačim lampicama ili jednostavno novijim lampicama, pa će to sve jednako svijetliti. Tu gore ima jedan šraf kojeg treba čarafiti. I sad tu ima dva šrafa dolje. Dobra stvar kod ovoga je što je sve na žicu. Tako da jednostavno skinem konektor i bok. Evo ga, čukica je vani. Imam tu nove žaruljice. Ovo sam kupio u Kauflandu. Ona se sad fino izvadi. Samo da napomenem da se ne treba to skroz rastaviti. Znači dovoljno je do ovog dijela, a čak možda i ne toliko. Može ostati ova plastika, ali meni je jednostavnije bilo da mogu lakše izvući svjetla van. Znači tu ima ove kopče i te kopče se stisnu i onda se izvuče. Dosta je teško. Ako ćete mijenjati kod sebe, probajte sa špicangama, jednostavno kroz ovo tu. Sad ću pokazati kako to izgleda. Evo ga, znači može se i ovako. I onda se jednostavno tu stave špicange i okrene. Može se i tak. Tak je u biti i zamišljeno. Ali meni je, ne da je jednostavnije, nego mi je draže bilo to sve rastaviti. Jednostavno da vidim kako to unutra izgleda. I da provjerim da je sve u redu. Evo ga, sve je uštekano. Sad ću dati kontakt. Ok. Da vidimo, palim svjetla. Eto ga, svijetli sve. Odlično. Evo ga, sad obrnutim redoslijedom samo treba zašarafiti ovo nazad. Sve svijetli bez problema. Ajmo upaliti auto. Evo, sad ga radi. Još jedna stvar koja mi se događa je da kad ubacim u rikvrc, da mi se onako jedno 60% slučajeva uopće ne upale ni senzori, niti rikvrc svjetlo. Još ajmo prvo dati kontakt i ubaciti u rikvrc. Evo ga, 0 bodova. A ništa, rikvrc svjetla ne svjetla uopće. E sad, koliko sam uspio pročitati po internetu, rikvrc šalter se nalazi tu negdje ispod akumulatora. Tako da ću morat izvući akumulator van i ispitati sa multimetrom da li je u instalaciji problem ili je jednostavno sam šalter u problemu. Aha, i sad sam morao ovo tu skinuti, to mi se čini ko 13-tica. Je, to je 13-tica. Gedora mi je preplitka za to, tako da ću morati sa ključem. Evo ga. Šaraf na neko sigurno mjesto, ono tu. I to je to, sad ovo izvučem gore.
tu bi trebao biti rikveći šalter. Uspio sam iščupati ovaj tu konektor. E sad, teško mi je doći do samog prekidača iza sa instrumentom. Ali dobro, mogu probati na taj način ili mogu probati ovaj tu kabel kratko spojiti i dati kontakt. Međutim, nemam akumulatora sad. Mogu vratiti akumulator na brzaka gore. Evo ga, napravio sam briku. Sad ću vratiti akumulator i dati kontakt. Pa ću vidjeti da li mi radi rikverc. Evo ga. Ajmo vidjeti šta će biti. Aha. Dobro. To je to. Svjetla. Senzori. Evo ga, pošto senzori rade i svjetla rade, instalacija je ok. Znači moram mijenjati rikverc šalter. Biće malo teško skinuti. Ovo tu je ključ 23. A ne da mi se skidati ovu posudu. A jednostavno ne mogu uhvatiti ovako. Izvukao sam ovu kadicu koliko god sam mogao. Ako hoću dalje moram tu previše toga rastavljati. Međutim, mogu gurnuti ruku kroz ovo. Ja ću dolje tamo sa ključem uhvatiti. Evo ga, uspio sam ga iščupati van. I evo novi. Evo ga, spojio sam nazad, stegnuo do kraja. Idem sad vratiti ovu kadicu, akumulator i idem probati šta će biti. Aha. To je to. Radi svaki put. Odlično. To je to, za danas sam gotov. Hvala vam ljudi na gledanju još jednog videa i lajkajte, šerajte, subscribeajte se i vidimo se u sljedećem videu. Bok! Ajde, bjež van.